Hrvatski laboristi podružnice Međimurske, Varaždinske i Krapinsko-zagorske županije odlučili su na predstojeće parlamentarne izbore izaći samostalno u 3. izbornoj jedinici. Čulo se između ostaloga na današnjoj konferenciji za novinare. Za razliku od većine stranaka gdje se ta odluka donosi centralizirano u Zagrebu, prema našim pravilnicima mi tu odluku donosimo lokalno sami. Osim toga, u sljedećim danima pristupit ćemo postupku sastavljanja liste. Isto tako prema internim pravilnicima odlučujemo sami. Naime, sastavljanje listi također će proteći bez upliva ili utjecaja predsjedništva stranke. Postupak će se provoditi u 3 faze. U prvoj fazi se međusobno između podružnica dogovaramo o raspodjeli mjesta na listi. U drugoj fazi kandidiramo i glasamo imena za tu istu listu i onda te liste prosljeđujemo dalje do predsjedništva stranke. Nakon toga predsjedništvo stranke, kad ima gotove prijedloge, šalje nacionalnom vijeću i to je ta 3. faza kad nacionalno vijeće zapravo donosi konačnu potvrdu i utvrđuje liste za sve izborne jedinice. Kako je dalje naglasio, vjeruju kako će biti iznenađenje izbora, a u Saboru će odgovorno zastupati sve one koji žive od svog rada. O eventualnim postizbornim koalicijama za sada se ne žele izjašnjavati, no sigurni su u jedno, sa HDZ-om ni pod koju cijenu. Na konferenciji su se osvrnuli i na natpise na pojedinim internet portalima o osipanju članstva, za što navode da nije istina. Osipanje ispit članstva iz Hrvatskih laborista nije ništa veći nego u bilo kojoj drugoj stranci. Dapače, sa stanje na dan 1. siječnja ove godine bilo je 2130 članova. Zaključno sa 31. kolovozom zaključno sa današnjim danom stanje u stranci je 3865 članova. Od tog broja 584 njih se odnosi na Međimursku podružnicu. S druge strane, iz stranke se do sada ispisalo 330 članova.